nazad na moj kanal. Ovo je kratki najavni klip za Vlogmas 2019, jer ću snimati ove godine Vlogmas. Ova kapica je tu gdje povećava ugođaj Vlogmasa. S ovim imaju crne rogove. Čekaj da vidim. Tu uspjet vidjeti. Čekaj da te. Probam namisliti, evo vidite, pa nemojte se čuditi ako je budete viđali često u ovim vlogovima, evo ga, a znam da ova pijama nije prikladna, ali mi je jedna od simpatičnih, pa ih sad trenutno nosim, imam ja i bozečnu verziju, što budete možda vidjeli u videima Vlogmasa. A ove godine snimam taj Vlogmas, ali neću snimati daily upload 25 do 30 videa, kako je inače pravilo Vlogmasa, ali ću snimati dva puta tjedno kao do sada. I koliko stignem, nekad možda bude 3, nekad možda bude 1, ovisi od obaveza. Ja se nadam da će vam se to svidjeti, većinom ću snimati kako je ukrašeno neko mjesto, ovisno gdje bude niša, možda neki Q&A, možda neki challenge, vidit ćemo kako sve bude teklo. Samo opušteno i polako, jer ove godine posebno u periodu od 20. prosinca do 7. siječnja ipak se želim najviše opustiti s najdražim ljudima i njima nekako posvetiti. Pa se nadam da ćete to razumjeti. I uživati u Vlogmasu koju vam budem priuštio. A to je to uglavnom, snimam ove godine Vlogmas, prošle godine je to bio Xmas 18, ove godine mi se nije trebalo smišljati ništa posebno, pa sam se odlučio prikloniti nazivu kojeg koristi većina YouTubera, pa se nadam da ćete ga gledati, da ćete me pratiti i da ćete biti zadovoljni. Ovo je najavni klip, prvi Vlogmas ide krajem sljedećeg tjedna i trajat će ova videa sa Vlogmasom negdje tamo sve do sredine siječnja, dokle traje taj blagdanski ugođaj, a kasnije idemo sa normalnim videima koji nemaju veze ili sa Vlogmasom, kao i do ovog videa prije ovoga. Ako imate kakvih prijedloga što da snimam u Vlogmasu ili sljedeće godine, svakako ih ostavljajte na mailu ili ispod u komentarima ili pišite mi direkt na Instagram, zapratite me na Instagram, sve imate dolje u opisu videa. Nadam se da će vam se svidjeti što će snimiti. Neke stvari sam i isplaniran do sad, neke još nisam, pustio sam da to ide samo od sebe, što smatram da je prikladno za video, da će vas zanimati, to ću i snimiti. Pustit ću da ide to, da mi je, znači, život neki način da sam materijal za snimanje kad ja osjetim da je to potrebno, a nekima imam u planu jer ne možete sve pustiti da ide svojim tokom, neke stvari ipak morate isplanirati, ali neki dio možete ostaviti da ide sam od sebe, tako sam ja napravio s ovim Vlogmasom. Ova kapica je kažem tu da poboljša taj blagdanski ugođaj, ja ću u videima o Vlogmasa pokušati što više toga prilagoditi baš ovom 12. mjesecu, tako da u tom 12. mjesecu osjetite taj blagdanski duh kroz moje videe, pa ćemo vidjeti koliko ćemo to uspjeti. Eto, to je to ukratko, neću vas puno pilati za najavni klip. Samo ću reći da udite like, share, subscribe i da kažem, kao što ste rekao, pišete ideje. Eto, da ne duljim, to bi bilo to. Mi se vidimo u idućem klipu, a vi mi lijepo uživajte i opustite se, jer najljepši mjesec u godini je počeo. Vidimo se u idućem klipu. Ćao!